Vrtlarska sezona u punom je jeku i biljke u povrtnjaku sada najviše traže našu pažnju. Osim zalijevanja i prihrane, jedna od najvažnijih stvari je zaštita. U današnjoj vrtlarskoj radionici by Pevex pokazat ćemo vam kako štitimo vrt i uz pomoć gotovih proizvoda, ali i uz pomoć recepata koje sami pripremamo kod kuće. Štetnici poput lisnih ušiju, crvenog pauka, smrdljivih martina i bolesti poput plamenjače i pepelnice mogu u vrlo kratkom roku uništiti trud cijele sezone. Pravilna i pravovremena zaštita je zapravo ključ ovdje. I ne brinite, ne morate odmah posegnuti za teškom kemijom. 3 su gotova proizvoda koje vam mogu preporučiti ako se bavite hobi vrtlarstvom. Prvi je ovaj na bazi preslice koji jača biljke iznutra i pomaže im da se same bore protiv bolesti poput pepelnice ili plamenjače. Nema karence, što znači da možete brati plodove odmah nakon tretiranja. Koristim ga svaka 2 tjedna, posebno nakon kiše. Bioflor je moj saveznik protiv lisnih ušiju, tripsa i crvenog pauka. Djeluje tako da stvara prirodnu barijeru na listovima, a masne kiseline djeluju kao blagi insekticid. Prska se ujutro ili navečer, obavezno i sa donje strane listova. Jedno od najučinkovitijih prirodnih sredstava je bionim. Sadrži ulje iz sjemenki tropskog drveta nim koje prekida ciklus razvoja štetnika. Lisne uši, bijele mušice, smrdljivi martini i trips, svi oni prestaju jesti, razvijati se i na kraju nestaju. Idealno je za preventivnu i direktnu zaštitu. Međutim, kad prskate biljku, ne zaboravite isto tako poprskati donje strane listova. I definitivno ne štedite na proizvodu. Ako ipak želite koristiti ono što već imate kod kuće, imamo nekoliko provjerenih recepata za sredstva koja možete vrlo lako napraviti i sami. Sve je jednostavno, a djeluje iznenađujuće učinkovito. Prvi domaći pripravak koji ćemo napraviti je protiv lisnih ušiju, grinja i tripsa. Sastojci su obična voda, žličica sapuna, i žlica maslinovog ulja. Sve dobro promiješajte, ulite u prskalicu, još jednom dobro protresite i jednostavno prskajte po biljkama. Sljedeći pripravak koji možete napraviti sami je onaj protiv plemenjače i sastojat će se od mlijeka i vode. Pomiješajte jedan dio mlijeka i 9 dijelova vode. Pod uvjetom da mlijeko stvarno bude pravo domaće, ne ono kupovno iz trgovine. Ulite u prskalicu i jednostavno prskajte po biljkama. I za kraj, onaj najbolji proizvod koji možete napraviti protiv štetnika u vrtu je onaj protiv smrdljivih martina. Za ovaj pripravak treba će nam staklenka sa vodom, češnjak i nešto s čim možete češnjak izdrobiti. Češnjak dobro izdrobimo. I prebacimo u staklenku s vodom. Češnjak u vodi dobro promiješajte i ostavite da odstoji barem jedno 24 do 48 sati kako bi se sve prožilo.
Zatim tekućinu dobro procijedite, stavite u prskalicu i prskajte biljke. Bilo da koristite gotove proizvode ili prirodna sredstva, najvažnije je da djelujete na vrijeme. Prevencija je pola posla, a kad znate što i kako, vaš vrt će biti zdrav, otporan i pun plodova. Hvala što ste gledali vrtlarsku radionicu i ako su vam ovi savjeti pomogli, lajkajte video, komentirajte koja sredstva vi koristite i pretplatite se na kanal. Vidimo se uskoro u vrtu.